komentar i vaš doživljaj sinoćnjeg sučeljavanja? A mislim da je Bernardić pokazao ipak da je puno iskreniji u pristupu, da ono što govori da zaista i misli i da misli to i realizirati ukoliko dobi povjerenje građana. Plenković je pokazao ono što smo očekivali, dakle veliku bahatost. Ovdje nije, ovi izbori zapravo nisu izbor za najobrazovanijeg ili najuspješnijeg diplomata, već za onoga ko će zapravo zastupati građane Republike Hrvatske i njihove interese. Ovaj put je Bernardić pokazao da ipak je on taj koji zaista to iskreno želi, a da li će u tome uspjeti, neće ovisiti samo o njemu, nego i o našim građanima, odnosno biračima. Neki komentiraju da su bili sinoć kao profesor i đak. Jel ste vi to tako doživjeli? Ono što je meni ovdje nedostajalo puno više sadržaja, dakle da se vidi što kandidati za premijera ili nositelji tih lista nude građanima, u konačnici bilo je previše prepucavanja uvreda na osobnoj razini, a to je interesantno i to mediji vole, ali ipak naši građani žele čuti na koji način pojedini kandidat misli voditi ovu državu, jer ono što nas čeka u narednom razdoblju je zaista jedno teško razdoblje, teška situacija gospodarska i mislim da građani to trebaju čuti, dakle na koji način se misli Hrvatska izvući iz ove krize. Naravno, mi to komuniciramo kroz naš program koji je vrlo konkretan, koji ne govori samo u ispraznim rečenicama, riječima, floskulama, već koji predstavljamo kroz konkretne mjere koje mislimo poduzeti. U takvoj teškoj gospodarskoj situaciji vi bi se ipak uhvatili u koštac s rješavanjem tih problema. Dakle, ne mislim vi osobno, nego vaša stranka Restart koalicija i preuzela ulogu vođenja države. Pa mi smo u povijesti i u prošlosti pokazali da smo spremni preuzeti vođenje države upravo u tim najtežim situacijama. Događalo se to uvijek kada je HDZ doveo Hrvatsku do toga da smo imali negativan gospodarski rast, dakle financijsku, ekonomsku krizu, kompletnu krizu i blokadu sustava u Hrvatskoj i u tome smo se pokazali uspješnima. To nije baš sretna situacija u kojoj SDP mora preuzimati odgovornost, ali vjerujem da ćemo ovaj puta u tome biti uspješni. Naravno, potrebno će biti povjerenje građana koje očekujemo da će u nedjelju dati u najvećem dijelu, dakle, to povjerenje i glas upravo listi koju predvodi SDP. Evo, i što bi vi tim građanima 4-5 dana prije izbora poručili? Ja im poručujem da bez obzira na strahove i skepsu oko korona krize, da izađu na izbore, da iskoriste to pravo koje imaju jednom u 4 godine, da izaberu svoje ljude, svoje predstavnike u parlamentu, u saboru, jer u iduće 4 godine više na to neće imati mogućnosti mijenjati. Dakle, ovo je vrlo važan trenutak za Hrvatsku i zato pozivam sve da izađu na izbore i daju glas u ovom slučaju Restart koaliciju, koju ja zaista vjerujem da jedina može izvesti Hrvatsku na pravi put.